Slovo o jeziku. Serijal o crnogorskom jeziku. Objašnjenje jezičke norme. U savremenom crnogorskom jeziku glasovni skup rje, kad se nalazi iza suglasnika, upotrebljava se različito kao rje ili kao re. Ako je grupa glasova rje nastala kraćenjem od rije, pri čemu i rje i suglasnik ispred njega pripadaju istom morfemu, kao na primjer u riječima brijeg, bregovi, drijen, drenovi, ili na primjer u slučajevima tipa vrijeme, vremena, suglasnička grupa rje izgovara se i piše uprošćeno kao re. Imenica ogrijev upotrebljava se samo u tom obliku i jedino je tako pravilno upotrebljavati. Dakle, nije ispravno govoriti ogrijev niti ogrev. Ako se grupa glasova rje nađe iza suglasnika, a ne čini sa njim isti morfem, u tom slučaju se ne krati, već se upotrebljava samo kao rje. Tako je, na primjer, u riječima protivriječiti, razrješavati i slično. U crnogorskom jeziku nijesu pravopisno dozvoljeni ekavizmi tipa upotrebiti, unaprediti i slično. Takvi oblici spadaju u lokalizme, a ispravni su jedino i ekavski oblici tih riječi upotrijebiti, unaprijediti i tako dalje. Glasovna grupa rje izgovara se i piše uprošćeno kao re u sljedećim slučajevima: brijeg, bregovi, drijen, drenovi, trijem, tremovi, brijest, brestovi, vrijeme, vremena, strijela, strelica, ždrijebe, ždrebica i tako dalje. Glasovna grupa rje izgovara se upravo tako, odnosno ne krati se u sljedećim slučajevima: protivurječiti, razrjeđivati, razrješavati, protivriječan, odriješit, razriješiv, protivriječnost i slično. Ekavizmi spadaju u lokalizme, pa je potpuno nepravilno govoriti upotrebiti, preduprediti, razrediti, unaprediti, upotrebljen, unapređen i slično. Ispravne su jedino i ekavske riječi: upotrijebiti, preduprijediti, razrijediti, unaprijediti, upotrijebljen, unaprijeđen, razrijeđen i slično. U crnogorskom jeziku normativan je i ispravan jedino i ekavski izgovor. Tako se prilozi prije i poslije u funkciji prefiksa ne skraćuju. Pravilno je dakle reći poslijeratni, a ne posleratni, i prije podnevni, a ne prepodnevni. Opšte prisutni i dominantni oblik svjetlo pravopisno je dozvoljen i kad se njime označava pridjev i kad se označava imenica. Nekoliko riječi koje su u crnogorskom jeziku očuvale glasovnu skupinu ije upotrebljavaju se kao jedino dozvoljene jer su u tom obliku opšte prisutne, dominantne i prepoznatljive. Takve su, na primjer, riječi zasjedanje, presjedanje i slično. Odrični oblik glagola biti u savremenom crnogorskom jeziku glasi: nijesam, nijesi, nije, nijesmo, nijeste, nijesu. To je jedino pravopisno dozvoljen oblik zato što je u crnogorskom jeziku dominantan i predstavlja njegovo prepoznatljivo obilježje. Oblici nisam, nisi i tako dalje, koji su decenijama važili za dublete crnogorskih nijesam, nijesi, po pravopisu crnogorskog jezika nijesu preporučljivi i označeni su kao dijalektalni.
Ne treba skraćivati priloge prije i poslije u funkciji prefiksa. Dakle, pravilno je reći poslije ratni, a ne posleratni. Poslije podnevni, a ne poslepodnevni. Poslije praznični, a ne poslepraznični. Prije podnevni, a ne prepodnevni i tako dalje. Riječ svjetlo upotrebljava se upravo u tom obliku i u pridjevima i u imenicama, odnosno ne skraćuje se. Na primjer, svijetlo oružje, ugasite svjetlo i slično. Tako se pišu i složenice tipa svijetlo plav, svijetlo zelen, svijetlo crven i tako dalje. Neke riječi očuvale su glasovnu grupu ie i u crnogorskom jeziku jedino u tom obliku dozvoljene su i pravilne. Takve su, na primjer, zasjedanje, zasjedati, presjedanje, presjedati, presijecanje, presijecati, kolosijek i tako dalje. Kada je u pitanju odrični oblik glagola biti, crnogorski jezik nema dubletnih oblika. Dakle, nije pravilno reći nisam, nego nijesam. Ne nisi, nego nijesi. Ne nismo, nego nijesmo. Ne niste, nego nijeste. I ne nisu, nego nijesu. Pričajte sa svojim prijateljima na svom jeziku. Bitno je da sjedite ili sjedite zajedno, a razumijet ćete se svakako.